Najmlađa i najglasnija publika na svijetu. Šestogodišnja Petra za ovo natjecanje pripremala je svog tatu. Kako si ga pripremala? Dobro. A dobro pripremljeni biogradski tate vratili su se nakratko u vrtićko doba. Pa to je meni bila najteža isto. Čovječe ne ljuti se. Ljutnje nije bilo, iako je ovo pravo natjecanje. Složiti slagalice ili uhvatiti što više loptica, a imperativ je dobro se zabaviti. Pa ja mislim da su oni najviše djeca. Što im je najzabavnije? Pa mislim da su oni super u svim igrama. Najzabavnije, ja mislim da je ovo trčanje za lopticama. Sve što rade, tvrde u Biogradu, rade zbog svoje djece. Zove se Mija, Iva i Jana. Koliko imaju godina? Jedna ima 14, jedna 10 i jedna 4. Okrenuli smo, obrnili smo priču, tako da roditelji ne budu u gledalištu, nego da djeca budu u gledalištu, a roditelji da igraju ove igre koje su namijenjene više za smijavanje i za frkanciju. I zabavno je bilo vidjeti kako su oni koji su inače autoritet u dječjem životu, nakratko bez previše muke postali zaigrani petogodišnjaci.